Reagirate li kad netko u vašoj nazočnosti opsuje Boga? To me onako Ali reagirate zaškripi mi. li? Pa ako mogu, ako sam u prilici, onda kažem, molim te, nemoj tako, ne, da to ne čini, ne. Mislim da bismo svi trebali reagirati na to, ali uvijek sa polazišta ljubavi, sa polazišta neosuđivanja, poći od toga da nas to vrijeđa kao Božju djecu i čovjeku da do znanja da ga ne osuđuje, nego da ga samo moli da poštuje to da nas to vrijeđa, jer je to naš Bog. Znači kad se krene sa takvom startnom pozicijom prema čovjeku koji je opsovao Boga, a često se psuje iz navike, iz nekakvog nedostatka vokabulara, iz ljutnje, iz frustracije, često izuzetno dobri i pobožni ljudi podlegnu tome i grize ih iznutra, ali neće na van pokazati da su tako zgriješili, znate. I mislim da smo mi svi koji to slušamo, a šutimo, sudionici grijeha. Mislim da svi mi moramo reagirati na to, ali ne na način da osuđujemo, da prozivamo, da se stavljamo u poziciju zakonodavne vlasti, da ćemo kažnjavati. Ne, nego iz pozicije ljubavi. Jer puno grijeha se događa ili iz neznanja, ili iz prevladavanja zla, ili iz niz stvari koje nisu izravno povezani sa tim čovjekom koji možda u tom trenutku podlegao grijehu, da je on baš iz iskonskog zla to rekao. To ja mislim ne da nije uvijek, nego mislim da je jako rijetko tako. Kako djeluje psovka na onoga koji izgovara? Na svakoga djeluje pogubno. A kako djeluje na onoga koji izgovara? Ne znam, nikad, Bogu hvala, nisam to opsovala, ali znam da na mene djeluje jako grozno kad netko to u mojoj nazočnosti i nastojim uvijek reagirati, odnosno reagiram nakon što se drugi put pojave, ako je to netko koga ne znam. Znači, ako sam u nekakvom prostoru, u kafiću ili u nekakvom druženju i netko to kaže izvan mog kruga, ali ja to čujem, ako se to 2 puta dogodi, nekako sam si to, prvi put može biti, ne znam da je slučajno, ali ako se drugi put dogodi, ja svaki put reagiram. I uvijek reagiram na način da najprije kažem svojima u društvu, ovo će vam smetati, ja stvarno moram reagirati, ali nastojat ću od toga ne napraviti nešto što je loše, nego nešto što je dobro i to napravim. Ali da pogubno djeluje, da, na svakoga.